Prvog vikenda u travnju startalo je prvenstvo Hrvatske 2022. u još jednoj automobilističkoj disciplini Hrvatskog auto i karting saveza. Prvi su u boj za bodove išli relijaši, a 2. i 3. travnja dvostruki su program odradili natjecatelji u kronometar vožnjama. Za organizaciju otvaranja sezone pobrinuo se Autoklub Poreč Motorsport uz suorganizatora Skok Racing 1993 te pokrovitelje, općinu Tar Vabriga i lokalnu turističku zajednicu, a vožene su 20. nagrada Tar Vabriga u subotu i 21. nagrada Tar Vabriga u nedjelju. Svaka se od tih nagrada bodovala zasebno za državno prvenstvo, prvenstvo Auto i Karting Lige Zapad HAKS-a te Auto i Karting Saveza Istre, a svaka se sastojala od 3 natjecateljske vožnje. Prvog dana na stazi Motodrom Poreč u Taru jurilo je 79 vozačica i vozača iz 16 hrvatskih klubova. Najbrži među njima i pobjednik u generalnom plasmanu bio je Matija Jurišić, vozač autokluba Ri Autosport. Taj sjajni mladi automobilist bio je super uvjerljiv u svojoj Škodi Fabii S2000 i ostavio prvog pratitelja za gotovo 10 sekundi. Imao je i najbolje vrijeme dana, 1.14.904. Pa došli smo ovdje sa nekom namjerom da u stvari testiramo auto, tek smo ga složili pred par dana i on nam ujedino služi kao test za sljedeći vikend za Europsko prvenstvo u Francuskoj. Tako da jako sam sretan s tim što smo uspjeli na kraju osvojiti tu generalku. Pa dobro, bilo danas sam probavao štampe, što su u stvari rally gume, da vidimo u stvari kako se to vozi, to su kao neke pripreme za možda sljedeću sezonu ako budemo vozili rally ili tako nešto, ali zadovoljan sam za sad. Drugu poziciju osvojio je domaći predstavnik Skok Racinga Karlo Pelicar u Peugeot 106. Pa super, bolje ja mislim da nisam mogao, pa došao sam testirati auto pošto sam ga napravio tek na novo, pa nisam ništa očekivao, došli smo probati. Zanimljivo, i Jurišić i Pelicar još su uvijek juniori, dok je na 3. mjestu u generalnom plasmanu natjecanje završio nešto iskusniji Mauricio Bajerić, predstavnik Istra Racing tima iz Pazina, koji je nastupio s automobilom Innocenti Proto. Za pobjednikom je zaostao nešto više od 13 sekundi. Dojmovi su ludo i nezaboravno. Ovo je prvi put da sam osvojio neki plasman malo bolji u ovoj klasi. Bilo je, dobro, ne znam, osjećam se pod adrenalinom. Treći u konkurenciji juniora bio je Bajerićev klubski kolega Alen Uravić. U poretku vozačica prvo je mjesto osvojila Erika Marija Kušić iz autokluba Klek ispred 16-godišnje Sumeje Maksuti iz Skok Racinga i Ivane Robić-Cavor na 3. mjestu, predstavnice autokarting kluba Fly with Coleman. Jako zanimljiv. Nisam očekivala ove rezultate koje sam postigla danas i jučer. Moj mentor je u šoku isto i ja sam samo u šoku jer ovo je bilo bolje nego što sam vježbala na treningu. Spremamo se sad za Zagreb, ako budemo mogli ići, ako nas vrijeme posluži, da odvozimo cijelu sezonu s kronometra i neki uspjeh, ono čisto mali da bude, čisto da klub dobije nešto vodova. Najbolji veteran bio je Palmiro Medica iz autokluba Buzet Autosport. Jurišić, Pelicar i Bajerić slavili su u svojim klasama, a ostali pobjednici bili su Siniša Sinčić, Muhamed Ali Maksuti, Siniša Baksa, Dejan Jurasić i Kristijan Fičor. Najbolji klub bio je domaći Skok Racing ispred Istra Racing tima iz Pazina i zagrebačkog Fly with Coleman.
Nedjelja je bila još bolja, sunčanije vrijeme privuklo je više gledatelja, a više je bilo i natjecatelja, ukupno 82 u konkurenciji prvenstva Hrvatske. Ukupni pobjednik dana bio je isti, ali do pobjede je došao znatno teže. U prvoj je vožnji Matija Jurišić imao najbolje vrijeme, ali u drugoj je zabljesnuo Lovro Badurina u svom moćnom Peugeot 106. Napeto se očekivao posljednji i odlučujući izlazak na stazu, u kojem je ipak Jurišić bio brži sa svojom Škodom i odnio drugu pobjedu u dva dana. Novo najbolje vrijeme vikenda bilo je 1.14.631. Jako sam zadovoljan. Ovo je odličan početak sezone za nas. Vidi se da smo spremni, da je auto spreman i mislim da nije mogu proći bolje. Mislim, većinom smo spremni, ali uvijek ima tu mali detalje na kome treba raditi i veselim se sezoni. Badurina je nakon četvrtog mjesta u subotu nedjelju završio na drugom mjestu. Vozač karting kluba Rijeka mogao je biti zadovoljan. Pa evo, jučer sam vozio prvu trku u sezoni, dobro je bilo. Četvrti sam završio u generalnom poretku, drugi u svojoj klasi. Sa novim sam autom i ovo mi je prva trka s njim, za prvi put jako sam bio zadovoljan. Pa da, danas sam ponovio slično to, neke stvari sam promijenio. Stavio sam druge gume napred i smanjio sam jedno 50 konja jer mi je jučer bilo previše i puno sam proklizavao po cijeloj stazi i pokazalo se dobitnom kombinacijom. Jedno vrijeme sam čak bio prvi, onda me Matija prešao jer je očekivano da će me preći. Na kraju sam drugi u generalnom poretku i jako sam zadovoljan. Blizu 5 sekundi za ostatka za Badurinom imao je treće plasirani Karlo Pelicar. Kod juniora se ponovio poredak prve trojice od subote, Jurišić, Pelicar, Uravić. Kod veterana je opet slavio Medica, a kod djevojaka Kušić je došla do nove pobjede, ovaj put ispred Doris Labinjan. Super, vožnja je bila kako je bila, malo je bolje, ali... Su pripreme bile velike? Nisu baš. Od prošle godine dirnu auto. Po klasama Baksa, Jurasić, Pelicar, Jurišić i Bajerić ponovili su uspjehe prethodnog dana, dok su novi pobjednici u svojim klasama bili Dejan Podreka i Mišel Radešić. Poredak klubova također je bio kopija viđenog u subotu. Prošlo je odlično, barem za mene, a i za moj klub. U klasi 3 osvojeno prvo mjesto i generalno 6. Smatram da za serijski auto je to jako dobro vrijeme, a kao klub, autoklub, odnosno autokarting klub Coleman, Fly with Coleman iz Zagreba, osvojili smo 3. mjesto. Pa iskreno očekivao sam 1. mjesto, s obzirom da sam i prošle godine u 5 utrka kronometra u klasi 3 osvojio 5 pobjeda. Sad sljedeće, ako se ne varam, je kronometar u Mičevec u Zagrebu. A pripreme su iste, pripremiti nove gume, poštelati auto, kočnice i naravno napadati 1. mjesto. Sljedeći nastup kronometraši će imati u zagrebačkom Mičevcu 15. svibnja, a za vrijednu organizacijsku ekipu predvođenu Edijem Milokanovićem idući će izazov biti autokros utrka, četvrta nagrada Gambetića krajem lipnja.